Ja sam vas morao pozvao danas, inače bi možda čekao do ponedjeljka, ali nema vremena. Ja mislim da ovo prvi put da sam u svojoj političkoj karijeri predsjednika stranke, dužnosnika, bavim nečim na ovako intenzivan način što ima veze s tajnim službama. To je nešto što mi je uvijek bilo, naravno, dio dužnosti, ali pomalo odbojno. I sjećam se onih scena iz ranih 2000-ih kada se mijenjala vlast, kada su potpredsjednici i članovi odbora za nacionalnu sigurnost bili najveća zvijezda. Nekako sam prošao sve ove godine, da o tome u stvari bilo iz mojih usta malo riječi. To bi trebalo funkcionirati da radi svoj posao, da se o tome previše ne priča i uglavnom to tako i jest. I ovo što ću vam sada reći čak i nema toliko veze sa sigurnosno-obavještajnim službama koliko sa kaznenim postupkom i sa DORH-om. Dakle, krenut ću ovako. Jučer se Plenković obratio nakon Europskog vijeća u Briselu. Komentirao je moj posjet Dubrovniku kao da je to važno i kao da me nešto svrbi. Niš me ne svrbi. Dakle, skabijes od toga ne patim, ali me nešto peče i boli jako i o tome moram nešto reći jer to je moja dužnost, na to sam prisegnuo. I ne mogu gledati kako se olako pokušava jednog obskurnog lika proizvesti u glavnog državnog tužitelja. I tome moram stati koliko god mogu onim što mi stoji na raspolaganju kao znanje i podaci na put. I to radim. Jučer je Plenković spomenuo Mamića. Ja nisam. Ne znam zašto je spomenuo Mamića. I Turudića u kontekstu Mamića. Ja do sad Mamića spomenuo nisam. Ali s obzirom da se Plenković, kako se to kaže, autao, na meni je sad samo da nastavim tim putem. I pišući mu pismo, odnosno dopis povjerljive prirode, tako je klasificiran prije dva dana, ja Plenkoviću, u kojemu nisam dostavio neke svoje podatke, nego sam mu proslijedio dokumentaciju iz sigurnosno-obavještajne agencije koja tamo leži već 8 godina, ja sam očekivao da će nazvat mene. Međutim, me nazvao tu Turudića da ga pita je li kriv. Čujte, jeste vi super dečko? A naravno da sam super dečko. Dobro, slobodni ste. Sljedeći. Tako je prilike izgledaju postupci. Ja se nadam da nije zvao i Mamića, kojeg je on uvalio u ovu priču. Dakle, predsjednika ne, Vijeća za nacionalnu sigurnost ne, nikada. On je pitao Turudića, o kojem fabula narator, o njemu se ovdje radi, je li on imao kontakte sa Mamićem koji su po bilo čemu problematični? Nije, gotovo. Međutim, Plenković je nekonzistentan i pomotan u stvari, jer kaže ovo je sve bez veze što je Milanović poslao, kao da je to iz nekakve moje privatne arhive. Nova provjera slijedi sada. Što to znači? To je već rekao. Nova provjera slijedi sada, ali sve u redu. Ništa se nije promijenilo. Dakle, ništa nije u redu. Inače, nije istina, ili da kažem da laže da je to dobio od mene, on je to dobio dan ranije iz SOA-e. Sve što sam mu poslao ja, poslala mu je dan ranije iz SOA-a, nakon što sam ja SOA-i točno i konkretno rekao što tražim. Jer to je prokletstvo Plenkovića i njegovih bufona, ja sam bio premijer tada. I onda sam otišao i vratio se. U razdoblju u kojem nisam bio na javnoj dužnosti, događale su se svakakve stvari i Turudić, ako već nije napredovao, ulagani su ogromni napori da napreduje. Radi njega je osnovan sud u kojem si uredio kancelariju u visokom kaznenom sudu, inače jedan potpuno nepotreban sud, ali na kraju su ga zeznuli ovi suci i izabrali, mislim, suca Horvatovića za predsjednika tog suda, visokog kaznenog, što je fenomenalno, ali mi treba vremena da se sjetim kako se čovjek zove. Dakle, velika većina sudaca su u stvari ljudi koji ne privlače pažnju na sebe. Imamo samo jednog bafuna koji je stalno u medijima, koji stalno politizira, koji stalno ide po šatorima, koji stalno daje političke ocjene, koji se ruga, vrijeđa i koji nikad nije izabran na dužnost. Ali ovo sad nije priča, odnosno, ne, ovo je, nažalost, priča i o njemu. Dakle, u nadi da Plenković nije pitao i Mamića, koji ovdje nije trebao biti ni predmet priče, više od jedne rečenice, ako i to. Čovjek kojeg gledam drukčije nego Turudića, čovjek brojnih talenata i sposobnosti, ali nažalost i unutarnjih demona koji su ga doveli u niz situacija u kojima se nije trebalo naći, to je Mamić. Što je radio, zašto je radio, koga je sve stvorio i obogatio, pa i sebe,
na legalan način, šta mu je trebalo, ovo što nije legalno, to je njegov problem. Ali Turudića i slične gledam kao ariviste i pohlepne uhljebe koji obnašaju silno ozbiljne dužnosti, a obnašaju ih na jedan potpuno neprihvatljiv način. Vidio sam u medijima koje u ovakvim situacijama prolistam, pokušaje spinanja tih sastanaka Mamića i Turudića. Te nije ništa bilo bitno, nije utjecao. To kao vjerujemo Turudiću da nije utjecao. Te procjenjuje se da nije utjecao. Pod naslovom u jednim tiražnim, koliko je išta više tiražno, dnevnim novinama, ko to procjenjuje? Plenković. Te našli su se dva puta po dvije minute. Kao da je bitno jesu se našli po dvije minute ili po sat i po, što je točno. Bitno je kada i u kojim okolnostima. Ajde se podsjetimo. Dakle, u srpnju 2015. godine, ja sam još uvijek premijer, Kolinda Grabar-Kitarović je predsjednica države. Mamić je bio aktivan na njezinoj kampanji, pokušavao je se približiti, to je i uspjevao, njegovo pravo. Ona se od toga poluvjerljivo branila. Navodno su i nekakvi razgovori snimani, oko čega je cijela romansirana biografija napisana, što ništa nije točno. I predsjednica ni na koji način nije bila ugrožena, ali Mamić je bio predmet interesa DORH-a. Dugo. DORH se obratio za suradnju SOA-i. Neobično, ali moguće. Službe i takva tijela surađuju. Naravno, SOA ne može maknut bez naloga Vrhovnog suda. Vrhovni sud je sud na kojem ne radi glavni junak ove priče, Turudić, i podaci o tome kakva je odobrenja i naloge za tajno praćenje i prikupljanje podataka i nadzor u javnom mjestu i prostoru svjetlosnim signalima, članak 33 Zakona o sigurnosno obavještajnom sustavu, sud odobrio, to ovaj ne zna. Ali on kao predsjednik suda, još čitao u tu 2015. godinu, kao predsjednik suda koji je sve prisutan, faktotum javnih života koji zabada nosu sve i imamo dužnost posumnjati da zna po položaju, naravno i njegov sud na zahtjev USKOK-a, to su tijela koja surađuju, odobrava određene mjere. Ali to nije sve. U priču je uključena i SOA. I ne zanima je Turudić. Zanima je Zdravko Mamić. Enfant terrible hrvatskog nogometa, čovjek brojnih zasluga i brojnih demona. I tako prvi put Zdravko Mamić, a ovo je jako bitno, slušajte dobro, biva uhićen 3. srpnja 2015. To je jedno od njegovih uhićenja i njegovog roll-ona i rotora u prolazu iz pritvora, izlaska iz pritvora, istražnog zatvora, davanja jamčevina. Ali ovo je prvi puta da je on uhićen i prepraćen i priveden. Ja sam tada još bio premijer. Ne znam više koje je bilo kazneno djelo, jedno od drugih. On je uskoro pod istragom. Protiv njega se pokreće istraga pred Županijskim sudom u Zagrebu, čiji je predsjednik ko? Moj dajđa. Turudić. Mamić skuplja novac za jamčevinu, velik novac. Tu je bilo nekog natezanja, hoće, neće, izlazi van. Već prije toga, tokom kasne zime ranog proljeća, sigurnosno obavještajna agencija mjerama iz članka 33 Zakona o sigurnosno obavještajnom sustavu, to je tajno praćenje i motrenje u svjetlosno snimanje u otvorenom i javnom prostoru, to nije slušanje telefona, niti buba u autu kao u slučaju Josipe Rimac, dolazi do saznanja koja nije tražio ni očekivao da se gospoda sastaju. I da su to sastanci pod vrlo čudnim okolnostima. I da to nije tek tako, da to nije krstitka, krsna slava, bar micva, teferić, nego da to ima obilježja konspirativnosti na kojima bi od kojih bi komentar ne imao šta naučiti. Ali tada Mamić još nije pod istragom. On je itekako od interesa. Cijelu tu godinu Turudić je još uvijek i dalje do kraja te godine predsjednik Županijskog suda, kojem kasnije Vrhovni sud 2016. kompletno uzima nadležnost i sve seli u Osijek. Ali to je neka druga priča. Prije toga događaju se stvari koje su od interesa za naš scenarij. Krajem 8. mjeseca
to su dva datuma, 20 i neki, dan za danom, gospoda opet imaju tajnu razmjenu susreta, pod plaštom noći, voze se po gradu satima, odnosno skrivaju se na tajnim mjestima, sve to nešto što Sovu i DORH primarno nije zanimalo, ali su saznali. Tad, u tom trenutku, Mamić više nije osumnjičenik, on je pod istragom. I dao je jamčevinu da neće utjecati na postupak. Na nama je da zaključimo koje je priroda tih sastanaka, što je saznanje i spoznaje agencije. Šta s tim radiš? To se čuva. Ja, i o tome je obaviješten i DORH tada, koji je sigurno bio u dilemi šta da rade. To i dalje tamo kao podatak. Na čelo te ustanove treba doći čovjek koji će prvo jutro prekopati sve fajle. Je li to normalno? Je li to kak bi trebalo biti? Je li to evropska Hrvatska? I gdje se Plenkoviću toliko žuri kao prije 4 godine da zadnji tren prije izbora imenuje državnog odvjetnika? To je napravio sa gospođom Zlatom. Ista priča. Inače, za 3 tjedna istječe mandat načelniku glavnog stožera Hrvatske vojske, to je jedna beznačajna funkcija. Niko se ne radi. Ja imenujem tu osobu. Kao vrhovni zapovjednik. To nije bitno. To je za budala. Ovo je bitno. Dakle, Mamić u statusu osobe pod istragom Županijskog suda u Zagrebu, pod mjerama, bez obzira što je pušten uz jamčevinu, i dalje je pod mjerama nadzora, Turudić je neoprezan, čak bi rekao i priglup, jer ne razmišlja o tome da postoji i druga razina nadzora, po zakonu u sudski nalog, i tu biva uočen. Ja nakon toga odlazim zakonito i demokratske predaje vlasti nakon poraza na izborima, drugi izbori, i manje više interes za to kopni, ali stvari znam. Vidim da se za Turudića svašta priprema, da je skoro postao predsjednik Vrhovnog suda. To je isto nešto što je Plenković pokušao osujetiti, odnosno totalno relativizirati prije 2 godine sa slušanjem Zlate Đurđević, pa je na kraju morao tako da izmišljaju zakone koji opstruiraju i stvaraju prepreke ustavnim ovlastima predsjednika koji su malo. Ali tamo gdje postoje, postoje. A sad ja pitam, kad će nazvat Mamića, hoće se s njim posavjetovati da ga pita kako stvari stoje, je li to način na koji se vodi uređena država, zašto se pravi da to ne zna, i još jedna stvar koju ću ja utvrditi, a vi ste sigurno primijetili. Dakle, gospodin Turudić kao i drugi uskočki suci treba određenu sigurnosnu provjeru, osnovnu provjeru. Ovdje radi ljudi koji imaju višu razinu provjere. Niste nikad čuli za njih, koji mogu doći u doticaj sa najklasificiranijim dokumentima Hrvatske i naših saveznika. To nije razina koju ima Turudić i uskočki suci. Za njih se traži malo, tek tako. Znate, ono, sjedneš pred kameru, pa kao drug Tito Bulajiću, u svjetlo-plavom odijelu s cigarom, pričaš o sebi i povijest teče. Ja sam vam super, moja djeca ovo, ja ono. Tako da je gospodin Turudić prošao sigurnosnu provjeru 2009. Prošao je 2014. nakon 5 godina, 2015. se odvijaju ovi događaj, međutim 2019. ja nisam predsjednik Republike, to postajem tek nakon ove godine, gospodin Turudić prolazi sigurnosnu provjeru. Što ovako para nebom jedan veliki upitnik, kako? Ali tako. I sve to skupa bila jedna ozbiljna iritacija, ne svrbež kao što kaže Plenković, nego vrsta fizure, nešto što te peče, smeta, gadno je. Ono, udara na temelje ne građanske pristojnosti, to je precijenjeno, nego naprosto poretka kako ga vidimo i kako bi trebao funkcionirati neovisnosti i na stranu što je to jedan običan stranački patak, na stranu što je prije 30. godine života postao predsjednik suda u Virovitici, dok su moji kolege i prijatelji i prijateljice još godinama gulili da bi se maknuli iz prekršajnog suda, a bili su odlični studenti, na stranu što je Virovitički sud 1993. godine imao barem 17 slučajeva presuda iz ogluhe, znate kaj je ogluha, to je ono radi čega je nadrapala sutkinja Domić na Braču. To je inače redovni mehanizam kojim se oblikom fiktivne tužbe u stvari potražuje imovina koja je negdje tamo u 7. koljenu u Americi, pa onda tužiš sve nasljednike i na kraju to pripadne tebi. To se može zloupotrijebiti. Ali u Virovitici nema vrijednih parcela, tamo postoje srpski auti i parcele. Pa ti Srbi ili su u Kikindi, ili su zaključeni u podrumu, pa mu mazdaš auto, pa
onda nađeš dva svjedoka još gora od sebe, koji kažu, ali ja sam Srbinu platio. Ha, mislim, auto mora biti prenesen na mene. Pa se da oglas, pa se Srbin, ovo govorim figurativno, bez uvrede, ne javi jer ne čuje u podrumu, pa auto pređe na mene i tako ne jednom nego više puta. Pa, ja se nadam da to postoji u arhivama ili da bar dušebrižnici prava srpske manjine o tome vode računa u Hrvatskoj. To je to društvo. I sada odjednom, nakon svega, nakon što je Plenković, čini mi se, spriječio dolazak Turudića dvije koje godine u vrijeme mandata Kolinde Grabar-Kitarović na mjesto predsjednika Vrhovnog suda, za čovjeka je svejedno izmišljen jedan potpuno redundantan i paraustavni sud, visoki kazneni sud, da bi rasteretili Vrhovni sud u kaznenim predmetima, kao da oni imaju ozbiljnog posla i kao da imaju mnogo predmeta. Evo sad, na kraju od nove godine, ovo. Plenković ne radi ništa da sazna bitne stvari. To je njegova dužnost. Neugodna dužnost. Kao što je ova presica neugodna. Kao što se nikada ovakvim stvarima, rekao bi nekom glupostima da se ne radi ovako ozbiljne stvari, nisam bavio. Računaš staće. Luda glad, ambicija će se utišati. Ne. Ja predlažem čovjeku i takvima da idu na izbore. Dobit će 15 prosvjednih rana, možda se probiju preko položaja i postanu premijeri, predsjednici. To je pravi način. I da, zaista, tu u biti sigurnosna provjera ne znači ništa. Možeš postati predsjednik i biti zadnja bitanga. Ali glavni državni odvjetnik, njega ne bira narod. Njega političkim dogovorom biraju neodgovorni, kriminogeni i oni koji se prave mrtvi, koji sada daju izjave da je i tak znamo na čemu smo s njim. Ne? On je dobar obiteljski čovjek. I Magda Gebel se bilo dobra mater, pa je otrovala svoje 6 djece. Hvala.